Dobro jutro i dobrodošli u školski sat. Već smo u predblagdanskom raspoloženju. Gradovi su nam okićeni, sa svih strana dopire božićna glazba, pa i ova naša slatka crvena i nama jako draga tema stiže kao naručena. Ako želite izbjeći predbožićne gužve, već sada razmišljate o tome što pokloniti najmilijima, ali i kako okititi jelku, ovo vam dolazi također kao naručeno. Naime, danas u našem studiju razgovaramo o medičarstvu, ali i izrađujemo licitare. Nakon toga čućemo i vas u rubrici Važno je pitati. I za sam kraj čuvamo irski dokumentarni film na internetu od jutra do sutra. Mi ne želimo biti na internetu od jutra do sutra jer bismo propustili štošta u životu. Između ostalog i priliku da naše gošće ispitamo sve o jednom od najpoznatijih, najstarijih i najzanimljivijih zanata, medičarstvu. Kratak uvod. Već smo u školskom satu govorili o našim umjećima koja su uvrštena na UNESCO popis najvrijednijih svjetske nematerijalne baštine. Među njima je i izrada licitara sjeverozapadne Hrvatske. Upravo zato s nama je voditeljica projekta Prstohvat radosti Vedrine, Nina Jecić, koja će nam otkriti tajne medičarstva, ali i izrade licitara. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Sa mnogim starim zanatima, nažalost, događa se sljedeći scenarij, onaj crni scenarij da polako padaju u zaborav. Je li to slučaj i sa medičarstvom? Nažalost, isto je tako slučaj i sa medičarstvom, jer broj obitelji koji se tim vrijednim tradicijskim obrtom bave je u opadanju. Stoga je svaka inicijativa za očuvanje, popularizaciju, nastavak ovog starog obrta, ove djelatnosti hvale vrijedna. Što se obuhvaća medičarstvo? Medičarstvo obuhvaća ne samo proizvodnju licitara kao suvenira, već i proizvodnju medenjaka, dakle jedne vrste kolača, pića, gvirca i medice i predmeta kao što su svijeće ili zavjetni voštani darovi, dakle radi se o nejestivim predmetima koji se rade od voska. I sami ste spomenuli, to je nekako obiteljska tradicija često, obiteljski zanat. Vi isto potječete iz jedne takve obitelji pa ste tako učili, ili koja je vaša veza s medičarstvom? To je tradicijski obiteljski zanat, no ja ne potječem iz medičarske obitelji. Ja sam sama započela svoj obrt, svoju proizvodnju 2001. godine. A moja draga učiteljica s kojom sam radila i s kojom i dan danas se čujem, gospođa Đurđa Škledar iz obitelji Škledar iz Bedenice, i koristim ovu priliku da joj od srca zahvalim na svemu što je pomogla i učinila i meni i mojim djelatnicama. Na području cijele Hrvatske, sjeverozapadne Hrvatske, kako se to razvijalo, medičarstvo? Kada je nastalo? Kako je išlo to s koljena na koljeno? Pa prvi zapravo pisani trak o postojanju obrtnika, licitara, nalazimo u arhivu grada Varaždina, gdje u 17. stoljeću spominju se obrtnici, licitari koji pripadaju štajerskom obrtničkom cehu, no apsolutno i prije tog pisanog traga, sigurno je na području ove sjeverozapadne Hrvatske, taj obrt postojao i ljudi su se sigurno time bavili. A sama povijest nastanka ovih kolača ide u 12. 13. stoljeće, kada na području Njemačke i Srednje Europe nastaju zapravo takvi fini kolači iz kojih će se kasnije razviti licitari. Naši licitari su ipak posebni, oni su crvene boje, ovi drugi nisu. Naši licitari, kao licitar svakog područja, razlikuje se po svojim osobitostima. Ono što je tipično za hrvatski licitar je upravo ta žarko crvena boja podloge, jedan poseban način slikanja gdje se najčešće koristi žuta, bijela, zelena i crvena boja. Evo vidimo i neke stare licitare. Oni su drukčiji od ovih današnjih. Drugačiji je možda i način izrade tijesta, kako se licitar kroz povijest mijenja. Drugačiji je način oslikavanja.
drugačije kolorit. Ovdje vidit ćemo čitav jedan spektar boja od roze, zelenkaste, evo recimo žuta, plavkasta, smečkasta, dok ono što mi danas stvaramo, a opet u okviru ove tradicije, nekako smo oslobodili tog proštenjskog ozračja naše licitare, sveli smo ih na svega 3 boje. Vidimo, ovo i danas mu susrećemo na proštenjima, kirbajima, crkvenim svetkovinama diljem Hrvatske. Što tim svetkovinama svakako daje jedno posebno obilježje i ljepotu. Kako ste se vi baš zaljubili u licitare? Od malena smo kod kuće kitili bor sitnim licitarima, koje smo godinama kupovali, skupljali, prikupljali i uvijek se sjetim toga kako sam s mamom ili tetom kretala u nabavku, kupilo se 10-20 komada i ta je jelka godinama izgledala sve bogatija i sve punija. Kako sam po zanimanju arheolog, nekako naginjem i našoj tradiciji i baštini i eto, to mi se činilo vrlo lijepo, toplo i zgodno i stvarno raditi nešto s ljubavlju i srcem. Uskoro ćemo doznati i recept za licitare, pa ćete možda i vi moći doma isprobati kako to izgleda raditi licitar. Mi ćemo ih ukrašavati u našem studiju i za sve to trebamo se naravno pripremiti. Za to vrijeme vi pogledajte još jednu priču o medičarstvu i licitarima. Med, šećer, brašno, jaja, lješnjaci i najfiniji začini sastavni su dio stoljećima čuvanih receptura za medenjake. Tako su u srednjem vijeku redovnici često jeli ove ukusne kolače zaslađene paprom, osobito uz pivo i vino kako bi izazvali žeđ. Ubrzo je pecivo i samostana stiglo u gradove, gdje se služilo tijekom blagdana, a osobito na svadbama i krštenjima. A s vremenom je originalni recept doživio poneku izmjenu, pa je tako nastao licitar. Licitar je šareno ukrašeni kolač od medenoga tijesta koji se nekoć izrađivao uz pomoć bogato ukrašenih drvenih kalupa. U Austriji i Njemačkoj ti se kolači nazivaju Lebkuchen ili Lebzelter, pa otudi i hrvatska riječ licitar. Iako ovi kolači imaju zajedničko podrijetlo, licitari sjeverozapadne Hrvatske s vremenom su poprimili jedinstvena obilježja, zbog čega su postali prepoznatljiv hrvatski simbol. Tradicionalno licitarsko srce je žarko crvene boje, a proizvodi se u različitim oblicima i veličinama. Sitni su licitari trešnje, bebe, ptičice, gljive, potkove, vjenčići, konjići, omiljen ukras božićnog drvca. A veći se primjerci najčešće darivaju bližnjima, kao simbol ljubavi i privrženosti. Pravi dokaz kako i kolač može predstavljati lijepu našu u svijetu je i projekt uvrštavanja licitara na UNESCO-vu listu svjetske nematerijalne kulturne baštine. Ne želimo biti slatkorječivi, ali svakako ćemo ovim slasnim kolačima poželjeti sreću. U studiju nam se pridružila i licitarka Valentina Guberović. Valentina, dobro jutro, dobro nam došli. Otkad ste vi u ovom licitarskoj slatkoj priči? Od 2007. godine sam u ovom obrtu kod gospođe Nine Jecić. Prije nisam nešto slično radila, neke suvenire ili tradicijski zanat. Kako ste se onda zaljubili? Mislim, teško im je odoljeti, ali kako ste se uopće susreli? Da, to mi je u neku ruku izazov predstavljalo i zanimljiv je dosta posao. Treba dosta učenja, vještine da se to savlada, ali sve se nauči tako. Treba malo duže vrijeme da... Koliko je to duže vrijeme? Pa 1 do 2, tako da se dobije pravi licitar, da se nauči to.